Dobar dan, dobrodošli u program Pisci na mreži. Naš današnji gost je Slađan Lipovec, pjesnik, prozni pisac, književni kritičar, član redakcije časopisa Kvorum, jedan od onih koji i u vlastitom životnom prostoru oblikuje ono što u najširem smislu nazivamo kultura, između ostaloga pozivajući pise kao goste, razgovarajući s njima. Možda nije mislio da ćemo krenuti s tim pitanjem, ali zapravo pitanje jest, Slađane, prvo dobrodošao, to nije pitanje. Hvala ti što si gost našega programa. Iako toliko razgovaramo o piscima, dijelimo taj neki zajednički prostor, tako da bih to samo uvjetno rekao da si gost. Ali evo jedno pitanje, zapravo kada i sam pozivaš pisce u goste, kada s njima razgovaraš, zapravo što je to što ti želiš čuti od tih autora, oko kojih se tema s njima vrtiš i što zapravo tim razgovorima s piscima želiš postići? Dobar dan svima, hvala vam na pozivu, ovo je sjajan projekt, dakle i dugotrajan, iako mi je drago što sam ovdje gost, ali toliko se dobro poznamo da se i ne osjećam kao gost. Dakle, ja sam jedan od organizatora i moderator književne tribine koja se zove Čazmanski parti, veliko art naravno. To bih naglasio budući da smo jednom prilikom nakon noći knjige unutar koje je održan parti dobili od ZAMP-a mail: dobar dan, poštovani, došli smo do određenih saznanja da ste preksinoć održali parti, molimo vas popis izvođača kako bismo vam mogli poslati račun. A na razmeđi toga se u stvari i kreće moj interes za autore koje pozivam u malu sredinu kao što je Čazma. S jedne strane, dakle, to je prosvjetiteljska uloga, kao što je i uloga ovog vašeg projekta, dakle da ekipu, da mlade ljude, da učenike, ali i da starije generacije privlačimo piscima koje su još uvijek živi. Barem je tako u mojem slučaju bilo kada sam bio srednjoškolac, svi smo nekako imali dojam da je to, da biti pisac znači biti mrtav, jel? Ne samo fizički, nego dakle i na neki način prevaziđen kroz vrijeme, a namjera Čazmanskog partija je dokazati upravo suprotno. Pitao si o čemu uglavnom razgovaramo. Uglavnom razgovaramo o tematici koja se dotiče, dakle, suvremenosti, suvremenog života. Istovremeno, dakle, promoviramo vrlo, vrlo mlade pisce, ljudi koji su došli s prvim knjigama u Čazmu, ali promoviramo i velike pisce poput Zorana Ferića, koji je već itekako, mogli bismo reći, klasik, iako nisam siguran da će tako skoro ući u lektiru. Hvala ti. Pa ovo što si isto lijepa i zgodna, nama to čak skoro zvuči kao anegdota, kako su se javili zbog onoga što se izvodilo i tako dalje, mi nećemo pjevati, ali slijedom toga bismo lako mogli doživjeti da se netko javi i kaže: vi ste u tom programu potrijebili toliko i toliko riječi na koje više zapravo nemate copyright, pa onda, ali dobro, lijepo je da nas prate, lijepo je da nas slušaju, lijepo je da nas čitaju. Ali taj posao otkrivanja novih riječi i novih sklopova zapravo na neki način opisuje ono što ti radiš u svojoj poeziji, a to je da ako mislimo o prostoru izvan grada, ako se samo uvjetno poslužimo oznakama urbano, ruralno, iako velim da je to vrlo priručno, čak i zavičaj bih u tvojoj poeziji imenovao nekim drugim prostorom, hoću reći, dakle, ti u svojoj poeziji zapravo tražiš te neke nove riječi, te neke nove sklopove za prostor u kojem živiš, u kojem se nalaziš. Koji su tvoji pjesnički interesi, koje su tvoje pjesničke teme? Pa ovako, sa književnošću sam počeo dosta rano, budući da sam razvio, zahvaljujući svojim nastavnicima,
smisao za umjetnost, pa tako i za književnost, ponajprije kao zanimanje za to što stari pisci govore, a zatim i kao interes da i sam pokušam na neki način oblikovati ono što me okružuje. Krenuo sam od poezije zato što mislim da poezija možda je najkraći književni rod, ali ona svakako pruža najveću mogućnost kombinatorike baš kako bi se taj svijet na neki način opisao. U svojim knjigama tematiziram uglavnom ono što se meni događa, tako da svoje knjige kada ih prolistavam unazad doživljavam kao neki svoj lirski dnevnik, neke trenutke koje sam u životu doživio, a da su me na neki način ili oduševili ili da su me vrlo teško pogodili, ni od jednog ni od drugog ne bježim, a naravno to uključuje i cijeli ovaj raspon koji je između toga. Čini da kad govorimo o svemu tome što je između toga, što je u podlozi i tako dalje, paralelno sa svim onim impulsima koji dobivamo od prostora, od onoga što vidimo, što doživljavamo i za što tražimo neke odgovarajuće slike, bilo da je to priroda, bilo da je to nešto što sami želimo otkriti, u tvojoj literaturi pa čak i u naslovima se zapravo otkriva taj neki paralelni svijet, a to je svijet literature, svijet čitanja, svijet autora i tekstova koje osjećaš kao svoje ili u najmanju ruku da su to tvoji srodnici? Naravno, pisanje u stvari znači čitanje. Bez čitanja teško da bih ikad se usudio nešto napisati. E sad, naravno, tu postoje tijekom života različiti interesi od baš klasika koje smo spominjali do najsuvremenijih autora koji su evo rođeni 85. 86. godište pa čak i 90. godište. Imao sam prilike čitati jako, jako dobre autore. Sve to naravno da utječe i na moje pisanje i nerijetko u svojim knjigama, bilo da je to proza, bilo da je poezija, volim komunicirati sa ostalim autorima, bilo da je to Cesarić, bilo da je to Delimir Rešitski, ali isto tako sa ostalim područjima koje svrstavamo u kulturu ili u pop kulturu, kao što su glazba, pretežno dakle rock, glazba, film, sve ono što se pojavilo u hrvatskoj književnosti baš sa časopisom Kvorum, dakle jedna širina i jedno polje različitosti koje na neki način meni pomaže da artikuliram ono što me muči. Dodati, možda i proširiti ovo Miroslavovo pitanje, dakle vrlo često naši gosti su, i to mi je naravno drago i zbog našeg programa, dakle, govorili o tome da nema pisanja bez čitanja. E sad, ako možda možeš malo konkretizirati zašto je, zbog naših sudionika, dakle, i zbog našeg programa, što to prostor čitanja i širina čitanja tebi kao autoru donosi? Je li to prostor refleksije vlastitih tekstova? Je li to prostor sigurnosti, slobode? Što bi ti izdvojio da to čitanje tebi donosi kao onda autoru koji stvara i oblikuje vlastiti tekst? Dobro, da krenemo od početka. Dakle, ja sam ovisnik o čitanju. Imam sve, dakle, sva obilježja ovisnosti o čitanju. Ako nemam neku dobru knjigu kod kuće, onda se osjećam vrlo uznemireno. Imao sam jednu takvu konkretnu situaciju kad je bilo negdje oko ponoći. Nisam imao ništa za pročitati jer smo tad gradili kuću, živjeli u stanu, sve stvari su nam bile u kutijama i u vrećama, tako da sam potegnuo čak do benzinske da vidim imali što, pa čak i da je to žanrovska literatura, kao čitatelja ona obogaćuje na više načina. Ako govorimo dakle o razvoju svakog od nas,
osobito u ovim formativnim godinama, naravno da to proširuje polje spoznaje, sasvim sigurno to utječe i na kognitivne sposobnosti, sasvim sigurno to obogaćuje vokabular, ali isto tako kroz čitanje dolazimo do onih nekih temeljnih filozofskih ili metafizičkih pitanja koja nam kod autora, koje pitanja koja sami doživljavamo kao teška i mučna, ali odgovori već postoje kod tih autora i naravno da u današnje vrijeme ne libimo se uzeti bilo šta od tuđih spoznaja kako bismo oplemenili i možda vlastiti prostor pisanja. Bi li možda izdvojio neke autore, sad misleći na malo dalju prošlost ili malo bližu prošlost ili trenutno, dakle, kojima se rado vraćaš upravo zato što sve ovo što si naveo na neki način ti u svakodnevici, dakle, treba? Mogao bih spomenuti neke od autora, ali to nema veze sa redoslijedom. Dakle, čovjek kojem se najviše vraćam je Gabriel Garcia Marquez. Sličan način pisanja u europskoj književnosti nalazimo pak kod mađarskog pisca Adama Bodora. Recimo da su mi, što se tiče proze, to autori kojima se najčešće vraćam, premda sam se u životu najviše puta vratio Don Quixotu. Ne znam, njega sam od 17. godine čitao, pa barem svako drugo ili treće ljeto, a isto tako ne smijemo izbjeći ni sjajnog Alana Forda, on je na moj smisao i na poimanje društva itekako utjecao, mislim da je danas aktualniji nego ikada. Pa, ovo je samo jedna mala uzgredna opaska, ali već kad smo je spomenuli, kakva je sad situacija sa stripom, postoji li još uvijek taj krug stripaša, ne samo koji stvaraju, nego oni koji čitaju, da li se s obzirom na nove tehnologije taj interes smanjio, povećao? Pa strip, koliko znam, opet ima nekoliko tih dimenzija. Dakle, postoje te škole i u Hrvatskoj, a osobito vani, jake škole stripa. Recimo belgijski strip autori su sasvim sigurno tu najutjecajniji. Zatim imamo strip koji se čita iz zabave. Naravno da ovaj umjetnički strip koji teži i likovnosti, da je on možda manje popularan i da ga čita manji broj ljudi, ali ovaj drugi dio, zabavni strip, sasvim sigurno da ima širi broj čitatelja, a novi mediji čini mi se da mu baš pomažu. Recimo, spomenuo bih sad primjer sa mojim omiljenim strip autorom iz Hrvatske, Dubravkom Matakovićem, kojega smo mi čitali njegove prve, dakle, stripove smo čitali stvarno u obliku knjiga, međutim on je i danas itekako prisutan, svaki tjedan objavljuje svoju kolumnu Overclocking, koja je urnebesna. Mislim da stanje sa stripom nije toliko loše kao možda stanje sa knjigom i sa knjižnom industrijom. Kako je jedna od namjera ovoga programa da dođemo do radionica naših autora, ali zapravo sjećaš li se ti konteksta, uvjeta kada ti zapravo ispisuješ svoje prve pjesme, tko ih gleda, kome ih pokazuješ i na koji način ih zapravo završavaš, sređuješ? Ovo je dobro pitanje. Nekad je to fakat funkcioniralo.
Nekad si mogao napisati i pročitati pjesmu Curi i to bi nešto značilo, ako već, ako već nisi rock zvijezda, jer čini mi se da od gitare nema veće privlačnosti, onda se u to vrijeme, dakle, govorim, ja sam ipak 72. godište, dakle, govorim o nekim ranim i srednjim 80-ima, tad je to funkcioniralo. Veliko otkriće u to vrijeme mi je bio baš časopis Quorum, koji je baš spajao sve ono što tinejdžeru treba. Zatim, što se tiče osoba koje su utjecale na mene i koje su, postoji jedna osoba, dakle, koja je sasvim sigurno najzaslužnija zato što sam ja ovdje gdje jesam, to je moja profesorica trećeg i četvrtog razreda srednje škole, Ljeljana Plavec, udata Ptačnik, profesorica koja sad radi u srednjoj školi u Gradiškoj. Evo, ja se nadam, Ljeljana, da ćeš ovo vidjet. Imam jednu pjesmu koja je njoj posvećena, tako da nju ću svakako pročitat. Mislim da je izuzetno bitno u tim godinama kad se cijeli svijet ljulja pod mladim čovjekom, kad sve vlada u turbulencijama, s jedne strane sve te muči, s druge strane sve te raduje i uzbuđuje. Jako je važno imati osobu kao što sam ja imao sreće sa svojom profesoricom Ljiljanom. Njoj sam najviše svojih prvih radova nosio, ona je sve to sjajno uređivala, bilo je tu jako puno korisnih stvari i ako sam baš direktno od osobe, dakle ne govorimo o knjigama, o autorima, ako sam od nekoga najviše naučio u književnosti, odnosno dobio onaj prvi impuls, zalet za trčanje, onda je to ona. Ali sam si se zatekao, sam si bio u školi, da li si u tim trenucima, naravno misleći i o sebi, o svom putu autora, pjesnika, zapravo mogao onda u toj novoj generaciji, u tim nekim drugim mladim ljudima prepoznati nešto od toga, te njihove strasti za pisanjem, za čitanjem ili jednostavno za željom da na neki način strukturiraju svoj vlastiti život i ispune ga određenim sadržajima? Imao sam sreće da ja sam radio u osnovnoj školi 5 godina. Imao sam sreće što sam to započeo u ranim svojim radnim, u svom ranom radnjenom vijeku od 23. godine, tako da i po imidžu i po svjetonazoru ta djeca, ti klinci su meni bili bliski nego tad kolege starije generacije. Naravno, tu onda odmah se stvara povjerenje, odmah se otvara polje interakcije i imao sam puno slučajeva djece koja su dolazila k meni sa svojim radovima od zafrikanskih, dakle humoreski, do vrlo ozbiljnih i mračnih tema, ali povjerenje je bilo stvoreno i to je jedan od uspjeha u stvari koji čovjek postigne radeći učiteljski posao. Ja se s tom djecom, to su sad već ljudi, očevi, majke, obitelji, ja se s njima srećem, mi smo na ti i mislim da sam time najviše počašćen ako hodam s nekim od poznanika, pa onda me poslije pita nakon svog tog rukovanja ko ti to je, pa ja kažem to mi je bivši učenik ili bivša učenica, onda se malo začude, da. Možda da se dotaknemo ovaj Kvoruma koji je bitan dio tvog, dakle, i života. Kako si ga otkrio, što si njime dobio, gdje si tu sebe vidio, kakva je bila tvoja aktivnost unutar ljudi koji su se kretali?
Pa kvorum je u to vrijeme baš spajao, kažem, te interese, pop kultura, glazba, film, to su se objavljivale sjajne kritike za svako od područja umjetnosti s jedne strane, a s druge strane u kvorum su uvrštavani autori od kojih je uistinu svako bio poseban. Ako su postojale te škole pisanja ili generacije autora koje su bile okupljene oko određenih časopisa, periodizacija hrvatske književnosti otprilike i svrstava to tako po dekadama i po časopisima sa vrlo čvrstim i homogenim svjetonazorom. Ono što je kvorum napravio je uvrstio sve svjetonazore i to je meni bilo jako blisko. E sad, kako sam ga otkrio, to je čak teško pitanje. Ne znam kako mi je došao prvi kvorum u ruke, ali to govori o tome koliko je on bio dostupan, sve prisutan. Sad ne znam koliko, pa to je bilo i po 10.000 primjeraka koji su se tiskali. Pa uz naravno što je postao veliki interes i što su sve ovo što si nabrojao, dakle čitav niz novih autora prvi put ozbiljnije prevođeni u kvorumu i poslije su imali utjecaja na hrvatske pise, da ne govorimo samo o Carveru, nego i Bukovskom i mnogim drugim. Imao je i prijevodnu teorijsku potku, tako da čitav niz teoretičara koji su sada već opće ime, neki kanon suvremene teorije su se po prvi put su objavljeni i prevedeni u kvorumu, da ne govorimo o književnim, kritičarskim praksama, filmu i tako dalje. Govorimo i o vremenu kada je postojala distribucija, kada su postojale knjižare, kada su knjižare bile ne samo prodajne, nego i kulturna mjesta, kada ste, već smo i u ovom programu nekoliko puta spominjali, ako ste došli u knjižaru mladosti, mogli ste tamo se naći sa Ankom Žagar i s njom proći vidjeti časopise, dobiti njezine preporuke, što je to novo što je objavljeno, da ne govorimo da je u dnevnim novinama, da su sve dnevne novine imale kritiku, tako da je kvorum u tom smislu imao sreću da je postojala nužna prateća infrastruktura. Nekoliko puta si već spomenuo riječ i generacija koja se naravno vezuje i za časopise, za knjige. Spomenuo si i svoje godište. Zapravo, kojoj ti onda, ili kako se ti očeš, kojoj ti književnoj generaciji pripadaš? Tko su ti autori tvoje generacije s kojima dijeliš taj zajednički književni prostor i po sličnosti, ali i po razlici? Pa rekao bih da je to, dakle, generacija pisaca rođenih između 60-ih i 90-ih. Generacija pisaca bilo iz svjetske, evropske ili iz hrvatske, odnosno nekada jugoslavenskih književnosti. Jako puno autora, ne znam bih li ih mogao sve nabrojati. Znači, pripadam toj nekoj, rekao bih, još uvijek suvremenoj generaciji, suvremenom svjetonazoru. Obično ako se govori o suvremenom, o naprednom, obično se tu veže i urbano, međutim ja ne vjerujem u tu podjelu između urbanog ili što bi trebalo biti nasuprot tome ruralnog, ali svakako otvorenog i naprednog. Ovo što sad što smo počeli o tome razgovarati, sjećam se na jednom od Goranovih proljeća, jedan od autora koji je došao iz Bosne i Hercegovine, Faruk Šehić, je zapravo bio iznenađen i na neki način fasciniran da, to je još bilo, dakle, prije nekih desetak i više godina, da mi zapravo imamo svijest o tome, o poetikama, da imamo svijest ne u nekom strogom smislu zadanoga prostora, ali gdje tko spada, po kojim nekim registarskim poetičkim kodovima se međusobno razlikujemo i da na neki način uvijek pisanje je pustolovina u kojoj ne znaš gdje stižeš, gdje pripadaš, ali s druge strane da nam je na neki način jasno koji pisci ili koji pjesnici unutar našega pisanja nam prethode i zašto su nam važni.
Pa kad govorimo o tome, čini mi se da recimo Branislav Oblučar je jedan od onih pjesnika koji je i za tvoju generaciju važan ne samo kao pjesnik, nego i onaj koji je u načinu kako interpretira suvremenu poeziju postaje jedan od onih pouzdanih znakova jedne generacije, njihovog odnosa prema poeziji, prema pisanju. Apsolutno, recimo kao što je što se tiče kritičarske i perspektive apsolutnog praćenja svega što se u poeziji objavljuje, kao što je to recimo kod vaše generacije bio Krešo Bagić, to je danas postao i postaje Branislav Oblučar, ali još mlađa generacija, Marko Pogačar, njega također ne bismo smjeli izostaviti ako govorimo o osobama koje prate književnu scenu, ali i Robert Perišić sa svojim tribinama u Močvari, gdje poziva također pisce koji još nisu objavili svoje knjige. Znači da on vrlo, vrlo dobro prati što se događa, gdje se što dobro napiše, okuplja takve autore. A samo da se vratim na Faruka Šehića, da, on je ipak zagrebački student bio, međutim, tad još nije bio toliko u književnim vodama, vratio se dakle u Bosnu, iz bosanske perspektive u stvari je krenulo to njegovo pisanje, puno, puno bijesa, svakako na tragu američkih beat pjesnika. A što se tiče osjećaja da mi imamo svijest o svemu tome, mislim da tu možda u svakoj književnosti, u svakoj generaciji postoje osobe koje su na to spremne. I naravno, koje su tome spremne podrediti većinu svog života. Ja ne znam, recimo, kako bi to bilo živjeti samo u knjigama i od knjiga, ali postoje ljudi koji to jako dobro rade i jako dobro u tome funkcioniraju. Pa vrtimo se i oko pisanja, vrtimo se oko čitanja, ali zapravo bi me zanimalo i vjerujem da sudionike našeg programa zanima zapravo koje je to vrijeme tvoga čitanja, koje je vrijeme tvoga pisanja, s obzirom evo što si na neki način naznačio, s jedne strane pisci uvijek priželjkuju to neko apsolutno vrijeme samo čitanja i pisanja, ali zapravo im je jasno ili vrlo je malo onih koji bi htjeli živjeti u takvoj nekoj kuli bjelokosnoj u kojoj samo sjediš i pišeš, nego zapravo njihov život, njihov rad je s jedne strane tema, sadržaj i njihovog pisanja, a upravo takav kakav je taj rad određuje donekle i strukturu njihovog životnog vremena, pa i strukturu i neke cikluse pisanja i objavljivanja. Kako to uopće sve skupa izgleda kod tebe? Pa uglavnom, zadnjih godina čitam navečer i po noći. Zašto? Iz čisto praktičnih razdoblja, što čovjek ako ima djecu, onda to iziskuje vrijeme koje mora posvetiti njima, i ono što nam ostaje slobodno je u stvari vrijeme koje na neki način otrgnemo od sna. Dakle, periodi noćnih čitanja, a samog pisanja, mislim da sam 80% toga napisao za punog mjeseca. To strašno djeluje na mene, bez obzira kako to zvučalo, ali pun mjesec mi je okidač za dosta toga. Tad se uistinu nalazim u nekom stanju vukodlaka koji je spreman, ajde, i izložiti se na taj način, pokazati svoje drugo ja ili svoje prvo. Pa možda je sad najbolji trenutak, s obzirom da smo već došli do punoga mjeseca, do vukodlaka i do te neke neizvjesnosti, da nam zapravo pročitaš pjesme, ono što si pripremio i što bi volio pročitati. Pa počet ću, kad sam spomenuo Ljeljanu, počet ću sa pjesmom koju sam posvetio njoj, samo moram vidjeti gdje ona je.
možda da čitaš kako si zabilježio i baš hoćeš početi s njim. A počet s njime kad si mi to pitao. Dobro, dobro. Prije nego se ponovo sretnemo, nad asfaltom se kovitla sparušen zrak, kobeljaju se znojna tjelesa, postrance se probijaju, ne gledajući ni u što. Dalje od širokih autostrada, gdje se rasplinjava zujanje automobila, iz parkova se diže vika djece. Noć se ukopava ispod drveća pred ljetom u frontalnom naletu, ali prije nego zapahne svjež vjetar, već je sasvim deseto ljeto. Prije nego što još jednom duboko udahnemo vruć zrak, zaboravimo ili lica ili njihova imena. Prije nego se ponovno sretnemo, odrastaju djeca, nova lica i nova imena. Sad možemo nešto od ovih pejzažnih pjesama. Mislim da sam ja jedan od rijetkih pjesnika u generaciji koji se na neki način vratio pejzažu, ali ne u smislu divljenja i oduševljenja tim pejzažom kao što su to bili pisci od prije stotinjak godina, nego na neki drugačiji način kroz neke drugačije perspektive i prizme sagledavanja. Otvorena polja. U žarištu od znoja zamučenoga pogleda kukuruzi su buktinje. Kada ih potpiri vjetar, zašušte njihovi vatreni jezici, a zeleni plamen spali cijelu ravnicu. Mali gradovi. Najbrže tonu u mrak mali gradovi. Što manji, to brže padaju. Kao i čovjek koji hodajući kroz sumraće primijeti da mu ponestaje tragova. Posljednja topla noć. Kolika bi bila praznina iznad dvorišta da nema ovoga oraha, kažeš. Ovo je možda posljednja topla noć ove godine i u tišini koja se zavlači u razgovor sa slutnjom skoroga putovanja i zime, slušamo kako vjetar kruni suhe listove riječi. Šumno ih sunovraća u kosome padu. Na podlozi mjesečine pomješane s tankom na oblakom, praznina između fraktalnih grana postaje sve vidljivija. I još jednu možda o drveću. I ljudi i drveće. Bestežinsko ljetno popodne potitrava u listovima oraha. Hlad je dubok i rasprostrt preko pol dvorišta. Zato ovdje u Derezi, ali ne samo zato, gajimo osobit odnos prema drveću. U našim se kapilarama grana ona mješavina osjećaja strahopoštovanja i dubokog divljenja istodobno, jer teško možemo pojmiti kad je to drveće bilo mlado i zamišljamo koliko li ono i svojim korijenjem i svojim krošnjama pamti i nas i sva draga nam lica koja s godinama kao i naše pamćenje izmiču, a jave se kad se sve ovako umiri, u tišini između neodgovorivih pitanja, u titraju listova poprime blaga i prisna obličja. A i kad ostanemo ovako sami, ovdje su da nas štite, da nas jeverci ne otpušu, da se njihove zelene sjene nad nas nadviju i kad ne bude sunca. S obzirom na to da si i radio u školi, imali smo još jednu opasku već u razgovoru o Gorici Feriću, o tome kakav je on klasik, zapravo pada li ti na pamet što bi od svoga vlastitoga pisanja da si u prilici ponudio učenicima, što bi s njima volio raditi i o kojim aspektima tvoje pjesme ili tvoje priče bi volio s njima razgovarati i na što bi ih volio uputiti? Pa to je svakako urbana rock i rap poezija. Imao sam jedan sjajan susret u ekonomskoj školi u Bjelovaru gdje su me učenici dočekali grafitima na ploči sa mojim imenima mojih omiljenih bendova, tako da sam ja s njima to i čitao i razgovarao. Naravno, kad čovjek govori o roku pa i o rap muzici, naravno da to nije korektan
školski korektan i odgojno korektan jezik, ali ako bi im nešto ponudio, onda bi bilo to. Bez obzira bili to klinci, bili to učenici ili bila to moja vlastita djeca, mislim da tu nema prepreke da uđemo u taj dio koji, kažem, govori o svemu. Pa u ruci si držao ovu knjigu, ja bih te molio da nešto kažeš o ovoj knjizi, kako je objavljena, čega je ona dio, iz kojeg konteksta nam dolazi. Naš komad planeta je dvojezična knjiga, dakle na hrvatskom i na francuskom, u jednoj sjajnoj edici i u sjajnoj opremi do koje je došlo zahvaljujući mojoj, sad moram reći, velikoj prijateljici Martini Kramer, urednici, umjetnici koja se u zadnjih nekoliko godina isprofilirala i kao odličan prevoditelj, bilo s francuskog na hrvatski ili s hrvatskog na francuski. Ova knjiga je apsolutno njena zasluga. Do nje je došlo nakon što sam sudjelovao na jednom festivalu u Setu u Francuskoj i to je bilo sve za što sam ja zaslužen. Tamo su me poslušale urednice i vjerojatno im se to svidjelo, ali ne samo zato, nego tu se je pogodila i dobra slučajnost što u ovoj edici Poen Psi objavljaju pjesme sa što kraćim stihovima. Budući da sam ja čovjek od malo riječi, pa pišem takve stihove i to je jedan od razloga zašto je prevedena. Ali kažem, Martina je tu odradila ogroman, ogroman posao. Dakle, odabrala je pjesme, prevela ih je. Usto sam također imao odlične urednice na francuskom koje su to vrlo, vrlo, vrlo pomno čitale. U zadnjoj fazi smo došli do toga da tumačimo svaku riječ koja ima višestruko značenje, da li je to namjerno višestruko ili je to ironiziranje ili slično. Osim toga, odabrale su sjajnog slovenskog fotografa Klavdija Slubana koji živi u Francuskoj i uvrstili su u knjigu takve fotografije koje jednostavno kao da izviru iz mojih pjesama ili kao da te moje pjesme izviru iz njih. Čak je i sjajno što je jedna kolaž fotografija sa dijelom ženskog lica, u stvari potpuno ista moja supruga. Ona se slaže s tim. Da. Nije mogla vjerovat kad je vidjela. U tom razgovoru sa prevoditeljima, zapravo koliko si ti sa određene vremenske distance nakon što si napisao te pjesme bio pouzdan u tome koji je to registar, da li je to ironično, koje je to značenje, ili da li ti se dogodilo da si sada nakon određenog vremena zapravo razgovarajući s njima otkrivao da ono što ti je u nekom trenutku pisanja bilo tako nedvosmisleno jasno zapravo sad pripada nekoj drugoj interpretaciji, nekome drugome? Sve što si nabrojao, rekao bih, neke stvari sam nanovo osvijestio, kojih sam bio svjestan, ali jednostavno nisam se više time bavio. Neke stvari su mi bila otkrića, dakle nešto što je Martina otkrila ili što je urednica Danijel otkrila, ja i nisam bio svjestan te višestrukosti, tako da ta vrtnja u krug, odnosno vraćanje na ono što je čovjek prije napisao, sasvim sigurno pomože, iako nije baš lijepo reći, sad ja iz početka čitam sam sebe. U ovom procesu, u ovom poslu, to svakako ima velikog utjecaja. Pa, opisao si se u jednom trenu kao čovjeka s malo riječi. Što bi rekao o stvaranju teksta? Jesi li ti čovjek od malo riječi u onom prvom zapisu svoga teksta i koliko radiš na svojim tekstovima da bi oni dobili onaj oblik i
i strukturu i sadržajnu i formalnu koju ćeš onda uvrstiti i odabrati za neku od svojih zbirki? Pa moram priznati da je proces mog pisanja vrlo dug. U stvari najkraći i najbolji dio pisanja je onaj prvotni impuls, ideja koju moraš artikulirati na najbolji način u najboljem trenutku. Dalje je sve čista šljaka, dalje je to onda čišćenje da bi se došlo dakle do onoga što stvarno želiš provesti kao osnovnu nit, recimo kroz pjesmu ili kroz kratku priču. Baš to Adam Bodor je spomenuo kad je bio ovdje na gostovanju u Zagrebu. On je mjerio koliko je uspješan u pisanju bio taj dan po broju zgužvanih i odbačenih papira. Pa kad već govorimo o tome, lijepo je da francuski nije jedini jezik na koji je tvoja poezija prevedena, nego evo, ti si imao sreću da je to i na drugim jezicima. Da, to je zahvaljujući mojoj drugoj velikoj prijateljici Oleni Koncević, inače novinarki, ali velikoj ljubiteljici južnoslavenskih književnosti, jednoj od osoba koja dolazi na festivale u regiji, koja sve to prati. To je zanimljivo da su ove dvije knjige na neki način potpuno suprotne. Ako u ovoj ima nekih možda i smirujućih tonova i onoga što ipak više što više naginje k intimnom pa i pejzažnom vlastitoj nekakvoj sigurnosti u prostoru, onda su međudjelovanja na ukrajinskoj ukrajinskom sasvim suprotno. To su više dakle urbane, rokerske, buntovne pjesme. I zanimljiva stvar je, ovdje su uvrštene 44, jer to je zbog opreme knjige, a u međudjelovanjima su uvrštene 42, zato što sam ja tad imao 42 godine. Sjajne stvari. Pa, lijepo se to zgodilo i dogodilo. Pišeš poeziju, pišeš prozu. Zapravo, kako određena ideja, kako određeni motiv, kako određena slutnja u nekom trenutku postaje pjesma, a za nešto drugo se odlučuješ i to postaje priča. Unaprijed se pripremaš za jedno ili drugo, ili sjedajući za stol još nisi siguran zapravo što će se dogoditi? Pa uglavnom, sjedajući za stol već sam siguran što ću napisati, ali ovo je dobro pitanje. To mi baš Branislav Oblučar, kojega smo spominjali, a koji je moj dugotrajni friend, on mi je znao reći, pa čuj, ovo si trebao napisati priču, ovo ti nije trebala pjesma. Ali naravno, narativnost u mojoj poeziji, u suvremenoj poeziji općenito je jedna od osnovnih karakteristika, kao što i u priče se da jako dobro uklopiti, pa da je to samo jedna rečenica, ali koja ubode pravo mjesto čitatelja. Nemam dakle nikad gotovu stvar, jel, od početka do kraja, ali za priču je lakše razraditi. Ja obično imam kraj priče u glavi, a onda se pokušavam rekonstruirati neki početak, i tu je možda malo lakše poraditi na tome i kompozicijski i koncepcijski, dok poeziju ipak pokušavam završiti pjesmu u jednom dahu, a onda je samo čistiti. Spomenuo si kako su ove knjige nastajale kao plod i tvoga
druženja tvojih prijateljstava, bilo sa prevoditeljima, prevoditeljicama, urednicima i urednicama knjiga, ali i sam si zapravo sudionik različitih festivala, na kakve si festivale i u koja mjesta odlazio, što ti znači taj odlazak, da li dobivaš na tim mjestima u druženju sa ljudima koji, s kojima dijeliš neki zajednički prostor pisanja i čitanja, da li ti je to poticajno i kakav se onda vratiš doma? Pa doma se vratim izmožden u doslovnom smislu riječi. Festivali jako puno znače, baš zato što pisci su ljudi koje malo tko čita, onda na festivalu se okupi nekoliko njih i čitaju jedni druge. S druge strane, da budem ozbiljan, festivali uistinu doprinose i tim kontaktima, dakle, koji se dotiču i prevođenja i koji se dotiču baš susreta sa različitim i kulturama i različitim svjetonazorima. Festivale svakako na prvom mjestu moram spomenuti Goranovo proljeće, dakle najdugotrajniji festival posvećen poeziji u Hrvatskoj, posvećen dakle Ivanu Goranu Kovačiću, sjajnom pjesniku, sjajnom prozaiku, dakle pjesniku i na standardu i na dijalektu, nemojmo ni to smetnuti suma, i naravno antifašistu, čovjeku koji je imao nesretnu sudbinu da vrlo mlad pogine u Drugom svjetskom ratu. Zatim bih možda opet ne idem po redoslijedu osim Gorana, festivali u Lavovu u Ukrajini, to je sjajno, tamo se u stvari okupi najviše Balkanaca i tamo se cijelo vrijeme govori na jednim od tih jezika koji se međusobno razumiju i prevodi se na ukrajinski. Jedna nevjerojatna situacija, koliko tamo postoji taj interes za balkanske književnosti. Ovo balkanski naravno nema omalovažavajuće značenje. Zatim Beograd. U Beogradu sam bio na nekoliko festivala, također i u Kikindi, i recimo ako vrednujem nekako gradove po tome koliko ih volim, Beograd je vrlo, vrlo značajan, možda poslije Berlina drugi grad koji volim. Kikinda, s druge strane, Kikinda zato što je tamo što su pokretači tog festivala mladi ljudi koji su jednostavno postigli neku sinergiju sa cijelim gradom, sa cijelom pokrajinom, svi ih podržavaju, imaju dobre budžete, naravno nekad se to i drastično smanji, ali uvijek okupe sjajnu međunarodnu ekipu, istočno, zapadno, dakle evropsku pa i izvan evropsku. Do ovih festivala, dakle na zapadu, festival u Setu koji sam spomenuo, to je nešto nevjerojatno, u mediteranskom gradu koji živi poeziju tih tjedan dana, gdje je sve obilježeno poezijom i glazbom, 110 pjesnika, 110 glazbenika uglavnom cirkulira po programima koji su u rasponu od jutarnjih tih čitanja u 6 pa do kasnih, tako je, kasnonoćnih, čak u 2 u noći. Kad bih govorio koliko to utječe na pisanje, sam si sasvim sigurno da uvijek se tu razmjenjuju i neke ideje, i naravno s takvih festivala gdje se razgovori ne završavaju do predzoru, čovjek stvarno dođe izmožden. Kad misliš o vlastitom pisanju, kad misliš o vlastitim knjigama, što bi rekao što se u tim tvojim tekstovima, u tvojoj poeziji, u tvome pisanju, unutar tog rasutog tereta
ponavlja i što smo vidjeli prošle u jednoj knjizi, nešto od toga ćemo naći u drugoj. A što si ti onda opet nastojao sa novom knjigom učiniti da se ona i po čemu da se ona razlikuje od onoga što si prethodno objavio? E, sad si me naš. Možemo zajedno proći kroz to. Dakle, ako bih govorio o tom nekom zajedničkom, dakle, to je uvijek interes baš za prostornost, za ono što nju čini i ono što ju ispunjava. Drugo bih rekao kako se taj ponekad se čini prostor ravnoga i tako dalje, koji je na neki način skoro tautološki uvijek isti, kako se unutar toga pronalazi ono što ga posebno obilježava, što ga čini drugačije. I kao treće bi da, bez obzira koliko taj prostor ravnoga naseljava tvoje knjige, zapravo i emocije i ono što taj pjesnički glas nosi se uvijek na neki način bitno razlikuje. Da, naravno. To smo mi prije razgovarali koliko u stvari određen prostor oblikuje ne samo mišljenje, nego i čitavu fizionomiju ljudi. Tako je to kod mene. Ovisno o određenim životnim fazama, dakle, naginjao sam k jednom ili ka drugom. I to uvijek na način da onaj prostor koji ti nedostaje uglavnom ti postaje najvažniji i preokupirate. Tako, budući da sam živio i samo u malom gradu, pa sam imao sreće da sam došao u Zagreb, pa sam imao sreće da sam otputovao negdje malo dalje, uvijek se u tim prostorima, dakle, čovjek otkriva nešto novo u sebi, kao kad dođeš u grad na bilo koju ili stanicu ili na aerodrom i prvi put se pogledaš u ogledalo, više to nisi isti ti. S jedne strane to, s druge strane neki moj razvojni put i put interesa, naravno svi mi, ja vjerujem, krećemo od velikih pjesničkih imena, od modernista koji su, dakle, poput recimo Ujevića, poput Matoša, koji su pisali tim klasičnim vezanim stihom, koji su sonetirali svoje emocije, pa recimo do ovog suvremenog rock film pop kulturnog mentaliteta. Uvijek nastojim nešto od toga kroz što prolazim, bilo kao osoba, bilo kao čitatelj, uvijek se nešto od toga nalazi i u knjigama. Ne vjerujem da se moje knjige u stvari jedna razlikuje od druge. Možda sam u jednom trenutku, dakle, kad sam otkrio teoriju determinističkog kaosa, to mi je bilo jedno od najvećih otkrića koje mi u stvari pomoglo u samoj perspektivi gledanja na stvari, na svijet, a pomoglo mi je i u načinu kako to izraziti, mislim, deterministički kaos, kako to izraziti. Možda sam i na to jesam ponosan, ali možda sam jedan od rijetkih pjesnika u suvremenoj hrvatskoj poeziji koji je to uveo u neki svoj registar. S treće strane, opet, mogao bih reći društveni angažman je također prisutan u nekim mojim knjigama, u nekima je to više izraženo, u nekima je to manje izraženo. Naravno, to nikad nema balansa, uvijek se čovjek mora jednostavno ponijeti za jednom, drugom, trećom ili četvrtom stranom svojih osjećaja, dakle, svojih razmišljanja koje postaju dominantnima, ali uvijek u interakciji s ostalim. Govorimo o kaosu, govorimo o empiriji i onda dođemo do Tesle. Tako je.
Otkud interes za Teslu, kakav je interes, što o Tesli si sam saznao ne misleći da se može vezati za njega? Tesla, dakle, opet vraćam se na svoju generaciju koja je imala sreće da je mogla vidjeti i film o Tesli i seriju o Tesli, i to je bio moj prvi susret sa tim čudakom ili genijem, ovisno kako ga ko svača. Paralelno nekako sa odrastanjem, tu i tamo bih sreo nešto što se tiče Tesle, ali nije se to toliko naglašavalo. Međutim, moje poznanstvo s Vladimirom Končarom, sjajnim videoumjetnikom, slikarom, dizajnerom, nekako u jednom trenutku smo shvatili da puno pričamo o Tesli i da dosta toga znamo o Tesli, ali da nam mnogo, mnogo, mnogo toga fali. Tad smo počeli i malo ozbiljnije se baviti njime i dogodila se sretna ta okolnost što je 2006. UNESCO proglasio godinom Nikole Tesle, tako da smo sa svim tim nekakvim znanjem već mogli se odazvati na tvoj poziv u ime Agencije za školstvo da napravimo neke materijale koji su vezani uz Teslu. E, tad je u stvari tek krenulo pravo istraživanje i godinu i pola dana, dakle, istraživanja da bi se napravio edukativni CD-ROM o Tesli, njegovom životu, ali ponajprije o njegovim izumima. On je strašno zanimljiva, strašno intrigantna osoba, baš zato što je genij koji je teško dostižan. Teško je, postoje ljudi koji su, dakle, preokrenuli svijet, ali postoji ih jako malo koji su ga preokrenuli toliko puta kao Tesla. U tvojoj poeziji je dosta narativnoga i dosta toga prostora, ali ono što bih rekao da sa velikim zanimanjem čekam je zapravo tvoja knjiga Priča, i što bi ta jedna tvoja buduća knjiga Priča mogla sadržavati, koje to priče ipak pripadaju tom prostoru, pripadaju prozi, i makoliko ne bile u poeziji u nekom fragmentu naznačene? Pa to je već skoro gotova stvar. Napisane su sve priče prije dosta vremena, zatim su odležale da ih malo zaboravim. Neke su objavljivane po hrvatskim časopisima, neke sam imao sreće čak da su prije objavljene u prijevodima nego na hrvatskom. Knjiga će se vjerojatno zvati Back in Black, budući da je to naslov koji je meni izuzetno važan, ne samo zbog mog omiljenog benda AC/DC-a, nego kao i značajna poruka. Dakle, tom bendu je 1980. tek kad su počeli postajati slavni, umro pjevač nesretnim slučajem alkoholiziran, jel? Kao što je to u roku i red. Međutim, oni umjesto da su se raspali, oni su smogli snage i još iste te godine napravili su album sa novim pjevačem i nazvali ga, baš kao što sam spomenuo, Back in Black. Meni je to izuzetno važno. Dakle, čovjek ako i potone, jel,
dobro je da se potrne do dna, jer se u tom smislu čovjek lakše odrazi do, do površine. Mislim da su to ACDC stvarno napravili, a o čemu govori moja, moje priče, uglavnom priče jesu smještene u neko imaginarno mjesto, koje možda sliči na, na mjesto, dakle ja jesam na, na Čazmu, ali volio bih da se to što manje vidi, a govori baš o ljudima mojeg svjetonazora koji jesu na neki način aktivni, koji su i drski, naravno da je i to vrlo bitno, a koji su s druge strane i melankolici i osjećajni, i knjiga bi se i trebala sastojati, budući da nastoji opisati jednu sredinu, ona bi, ona bi trebala sadržavati, dakle, glasove muških likova, dakle pisane u prvom licu muškog roda, ženskih likova, to ne znam koliko sam uspješan, ali budući da me nekad potpisuju kao Slađana, vjerujem da, da ću nešto postići. I treći krug priča bi bio priče koje priča neki, ne sveznajući pripovjedač, nego slučajni svjedok događaja. Dakle, ta, te tri vrste glasova, 12 priča, nekako teško je kad, kad čovjek tako dugo piše jednu knjigu, jel? Teško se oteti svim tim konceptima, pa onda i simbolici brojeva i ostalo. Radili smo zajedno na tvojoj knjizi i rekao bih da s jedne strane, upravo malo prije govoreći o sebi i kakav imaš odnos prema svijetu, prema glazbi, rekao bih da s jedne strane si više nego otvoren prema onome, silno te zanima što netko misli, ali zapravo ono je trenutka kad dođe do uređivanja knjige, do uređivanja teksta, zapravo do posljednjeg daha se boriš za, skoro za svaku riječ i vrlo teško mijenjaš tekst. Pa da. Dobro. Zašto? Ne mogu točno reći. Nekad je bolje da čovjek više vjeruje sebi. Naravno, urednički posao koji si ti odradio na mojim knjigama, ili moj drugi urednik Kruno Lokotar, ili moj treći urednik Miroslav Đurđević, svi mi to kažete. Ja imam osjećaj da kad mi se nađemo i govorimo što, što treba, što ne treba, da ja usvojim sve. Onda mi veli Lokotar, da, 10%. Ne znam zašto je tako. Pa mislim da to sam naravno spomenuo ne zato što bih se žalio ili što mislim da bi trebao biti ti popustljiviji, nego zapravo sam samo htio nešto reći i o tvom načinu na koji pišeš i radiš svoje tekstove, da oni s jedne strane naravno da su živi, da govore o tvojim iskustvima, ali s druge strane onog trenutka kada oni, kada ih počinješ pisati ili kada su oni gotovi, iza tebe jedan veliki rad i zapravo taj urednički posao u tom smislu je lijep, da tek neki mali zahvati zapravo u nekom bitnom smislu otkrivaju što je važno u tome tekstu i da tvoj tekst ne ide u svijet prije nego li on itekako i promišljen i mijenjan i pročisti. Kakve su tvoje, govorili smo i o tome, namjere oko toga da sam budeš urednik, da sam objavljuješ knjige, kakve bi knjige volio objavljivati, kakve bi knjige volio uređivati? Pa ako bih volio objavljivati knjige onda drugih pisaca, onda bi to bilo nešto na tragu Borisa Vijana ili Danila Harmsa. Dakle, jedna potpuno pomaknuta perspektiva koja i jest smiješna, koja i jest humoristična, ali je itekako ozbiljna,
Osobito ako spominjemo Harmsa, njegov život, njegova sudbina i njegovo pisanje, to čovjek ne bi nikad spojio. Evo, takve bih knjige volio objavljivati. Ali naravno, takve knjige se ne uređuju. To su autori koji su toliko spaljeni da tu ne možeš intervenirati kao urednik, jel? Da, to su knjige koje se događaju, to su knjige koje, kako bih rekao, toliko je u njima autorov život i toliko je sve skupa jedno uvjetovano drugim, da ovo što si rekao da, dakle, sudbina knjige, sudbina autora je nešto što je toliko određeno da možemo biti samo sretni ako smo u prilici čitati te tako knjige je. I čitati te rukopise. S obzirom da živiš u Dereziji, zapravo na koji način ti dolaziš do informacija, bilo da su vezane za književnost, bilo da su vezane za glazbu, bilo da su vezane ono što čini književni život, što čini život jedne kulture? Pa prije sam imao mnogo više vremena, pa sam sve to nekako uspio pratiti, što po događanjima, što po medijima. Međutim, danas, i zato što sam možda manje u književnosti i zato što jednostavno nemam ni vremena za to, danas uglavnom dolazim preko preporuka. To je najbolja stvar. Imam jednog frenda koji mi donese album i kaže poslušaj to, i to je nešto što mi apsolutno pogađa ukus. Ista je stvar i s knjigama. Naravno, tu su onda i mediji kao prijenosnici informacija, ali kao prijenosnici, ne informacija, ne kao oblikovatelji mišljenja, jel, a oni to najčešće jesu. Dakako, i kroz praćenje televizijskih, radijskih emisija, naravno internet je tu također beskrajna mogućnost za susretanje, za traženje novih autora, novih pravaca, novih stvari općenito. U jednom životnom razdoblju si bio posrednik tih vijesti koje oblikuju određeno javno mnijenje. Bio si njihov lektor, bio si njihov redaktor. Kakvo je to iskustvo rada na drugim tekstovima? Imali tu radost ili je to sve samo muka do muke? To je mašinerija. Dakle, lektorski rad u novinarskoj redakciji je rad na traci. Dakle, u sustavu u kojoj smo svi ulogirani, cijelo vrijeme imaš pressing kao da radiš na pokretnoj traci. Stalno novo. Nezgodno je raditi sa tuđim novinarskim tekstovima iz više razloga, pa sad ja ne bih, možda da ne uvrijedim kolege novinare, govorio zašto. Najvjerojatnije zbog njihove brzine, a i čini mi se da su svi uvjereni da u tom trenutku informacija koju žele plasirati, da je to najvažnija stvar na svijetu, za dva sata ona potrne na dno stranice i niko više ne pita za nju. S druge strane, lektoriranje i redaktura književnih tekstova, odnosno prijevoda književnih tekstova, to je sjajan posao. To je recimo nešto što spaja stvarno, u mom slučaju, ugodno s korisnim. Čitam nešto novo, istovremeno doprinosim da to ispadne za našeg čitatelja još bolje. I tu je velika opasnost da čovjek pogriješi. Ako je neki tekst toliko dobar da te skroz uvuče u sebe, onda ne vidiš greške. Onda takav tekst pročitam do kraja, a onda ga krećem lektorirati. Jedan od nama obojici važnih autora, pisaca,
ne jedan put je rekao u tim našim razgovorima o književnosti da naravno mi razgovaramo o tome kao da najvažnija stvar na svijetu, duboko svjesni da već onog trenutka kada se raziđemo to nije istina. Kako se ti nosiš sa tom koncentracijom koju traži pisanje teksta i sa nekim osjećanjem da zapravo sa objavljenom pjesmom, sa objavljenom pričom, sa objavljenom knjigom sva silina tvoga rada, tvoga interesa zapravo na neki način s obzirom na to kako je svijet strukturiran, kako je svijet medijski postavljen, ne dobiva objavljena knjiga, objavljeni tekst onu pažnju za koju misliš da zaslužuje. Kako ti to podnosiš? Pa da, to se opet dotiče same izdavačke industrije koja jednostavno nije od samih početaka u Hrvatskoj niti dobro zamišljena, a niti dobro postavljena, niti je prati adekvatna infrastruktura, ponajprije od institucija kao što su ministarstva koje bi to trebale podupirati. Međutim, bez obzira što knjige ne dolaze možda do medija, do kritičara, ipak nalaze put do čitatelja. Čitatelja možda i jest manje, ali to je puno bolje za sve nas, onda ako nas je 10 čitatelja, svako ima svoje mišljenje, niko nam ne nameće tuđe, znači malo nas, jel smo jaki, jel? Pa da, ja mislim naravno da s jedne strane postoji ta osjećaj ili žal da čitanje nije ono što bi trebalo biti, ali ja isto tako mislim da možda drugčiji tipovi čitanja na drugim mjestima itekako su važni, prisutni, i s druge strane, koliko god to izgledalo možda staromodno, ne vjerujem da će čitanje ikada izgubiti ono mjesto, ono značenje koje ima ili koje bismo mi željeli. Ali da mi ne bismo sad u tome otišli opet predaleko, ja bih te zamolio da nam još ponešto pročitaš. Ti ćeš izabrati iz koje knjige i što. Pa ovdje, budući da je izbor, tu ću pročitati nekoliko pjesama. A može da nastavimo nešto o urbanom tonu, u stvari u suburbanom tonu. Suburbije. Granice grada razvučene su i nemarno zasijane poput minskih polja. Na suburbijama susreću se smeće i rijeka. Brzacima vri voda iz kanalizacije i tvornica otpada, čiji smrad se miješa sa smradovima smetlišta i buvljih pijaca, iznad kojih nebo izgleda poput bolesne kože po kojoj se kao čirevi rasprskavaju krikovi galebova. Vjerojatno su dovezli nove otpatke i kako se ljudi povlače sa sajma ostataka, kako se sliježu zvukovi teške industrije, oni se množe. Može naslovna. Naš komad planeta. Nekoliko jutara zemlje, naš vlastiti komad planeta upisan u katastarske knjige. To u istinu dobro zvuči, odaje našu moć i osobito zadovoljstvo. Mi mijenjamo krajolik brižno i odvažno kao što se odgaja dijete. Nosimo ga u rukama, koračujući nogama okrećemo planet, jer naš komad nije samo omeđen dio tla. To su sve naše putanje, kardiogram tragova koje ostavljamo u samom srcu krajolika, u zemlji ispod nokata i u noktima ispod zemlje. E, može sad dvije ljubavne. Odlazak u kino. Smijali smo se ničemu, hodajući po smrznutom asfaltu. Asfalt je glavna sirovina moga rodnog sela, govorio sam, držeći te za ruku u džepu svog kaputa. Do početka imali smo 10 minuta kao stvorenih za jedno piće i dok se preko stola ljubimo usnama muljavim od piva, glumci su baš bljedunjavi.
Da napomenem, da, kad smo već spominjali Ujevića, ovo, asfalt je glavna sirovina moga rodnog sela, to je u njegovoj već kasnijoj fazi. Dakle, ovo je bila jedna ljubavna iz mladih dana koja i nije posvećena nekoj određenoj osobi, a ova pjesma je posvećena mojoj suprizi Heleni, a zove se Nebeska tijela. Večer prijanja na kožu, upliče se u drveće, po gnjezdima se oko nas legu galaktička jata, roje se tek sneseni planeti, plešući oslobođeni zamišljenih pravilnih putanja. Od njihova kovitlanja svi se pravocrtni, surovi i blagi bogovi urušavaju nelinearnim jednadžbama i treskaju o tlo. Pred našim očima odskoče još nekoliko puta u sve nepravilnim amplitudama dok se potpuno ne umire. Još ćemo dim dva uvući, ispuhnuti, zavitlati opušak u noć prije nego postane dovoljno udobna da i sami legnemo u nju i duboko pripijemo svoja nebeska tijela od mesa, seksa i teksta kao i sve ostale tople i bešumne i nevidljive životinjice osjećajući pritom onu svemirsku vrstu zadovoljstva kao na početku stvaranja. E, ovdje sam imao jednu pjesmu. Mjesečar. Može, ajde, kad sam već pričao o punom mjesecu. Mjesečina je pas bijesan od nesanice. Umnažaju se glasove u glavi, stroboskopske slike vrište nošene naletima ludoga juga. Ma i zatvorio prozore, praznina započinje već tamo gdje završava tijelo. Na beskrajnoj kohinoj krivulji duškojeste načinje strah. Saving your settings, windows i shutting down. Ali od mjesečine nema skrivanja, nema bježanja od njenog reskoga režanja i nema ti sna. I sad bih za kraj još jednu pročitao koja je, evo, prvi put objavljena u stvari na francuskom. Sad će svi Francuzi koji slušaju biti sretni. Suton u južnoj šumi, čudljivim putanjama uma, pljesnivih podruma i prašnjavih tavana svijesti, punih knjiških rečenica kamo se šumne vjeverice sklanjaju od prokletstva stvarnosti, dubeći dube, dublje, duplje, sve do srca drveća kamo će sakriti svoje svemirske orahe. Dekorativnim bojama zapada, daleko iznad granica estetike, sa suprotne strane sjene, noć preuzima prevlast, prostor ispunjen šumom, trun u oku svemira. U skrovitim dupljama vjeverice zdušno krckaju svoje nevidljive orahe, zametke velikog praska. Noćni grabežljivci vrebaju iz prikajaraka i zraka. Noć se ispod krošanja izvlači. Noć. Hvala. Predstavljaš li svoje knjige u Derezi, u Čazmi? Kakva su njihova očekivanja od tebe kao autora i kakvo je tvoje očekivanje od njih, isto tako kao tvojih čitatelja? Pa ovako, budući da dosta često pišem i o svojim prijateljima, pa čak im navodim i imena, dakle, što se tiče tog dijela ekipe, sva su očekivanja i pozitivna i zadovoljena. Postoji naravno uvijek neki nesrazmjer sa sredinom koji ja osjećam, ali koji me na nijedan način ne može pokolebati. Ipak oni očekuju nešto drugo, a ja pišem nešto treće. Neki mi zamjeraju što ih opisujem
predobro, neki misle da ih poružnjujem. Mislim da je najbolja anegdota o tome dok su studenti došli na Vis tražiti kuću Ranka Marinkovića, pa su upitali jednu stariju gospođu, a ona im je rekla, će vam on, znate vi šta je ono nama pisa. Otprilike da, između ta dva raspona, ovaj frendovski, svjetonazorski dio, kažem, koji je zadovoljen, i ovo nerazumijevanje sa sredinom, naravno, na koji svi mi moramo računati. Baš je ponekad osjećaj da prostor iz kojeg dolaziš, sve što se u tvome životu događalo, da ti je naravno s jedne strane bilo nagrada i ako ništa drugo jedna dobra tema, jedan dobar sadržaj, a da s druge strane upravo zbog toga prostora melankoličnog, prolaznog ili kakvog već, zapravo si ostao zarobljen unutar određenih narativnih formi koje, da si rođen negdje drugdje i da si živio negdje drugdje, izgledali bi sasvim drugačije. To sad, dakle, manje možda govorimo o publici i o čitateljima, nego o tome gdje se mi u vlastitom tekstu prepoznajemo i gdje bismo ga željeli promijeniti, a to nam nikako ne polazi za rukom. Da, uvijek ta najteža pitanja za kraj, jel? Teško mi je, da, teško mi je na to odgovoriti. Naravno da čovjek ostaje već u samom svom jeziku zarobljen, jel? Tu je ta osnovna prepreka. S jedne strane prepreka zato što ne govorimo i ne razumijemo više jezika, barem u mom slučaju, ali s druge strane to je dobro zato što se u vlastitom jeziku čovjek najbolje snalazi, pokušava iznaći najbolje nijanse, najbolje kombinacije riječi koje bi opisale ono o čemu se želi govoriti. Dakle, između te neke dvije krajnosti se sve kreće u mom smislu. Sad, u mom slučaju. E sad, koliko to ima smisla, da li to možemo promijeniti, treba li to promijeniti? Ma naravno, kao što si sam rekao, jel? Nekad bismo mi to itekako htjeli, a ne polazi nam za rukom, a nekad nam je to sigurna luka u kojoj se osjećamo zaštićeno. Pa da, tu negdje skoro bismo mogli stati, jer riječ upravo o tome da pišemo kako najbolje možemo, što ne znači da ne trebamo željeti više. Upravo sam u okviru Festivala Europske kratke priče, kojeg smo ovdje spominjali, zajedno bio sa jednom autoricom Baskikom, koja se unutar toga golemoga svijeta španjolskog jezika zapravo odlučila za baskijski, koji ima negdje oko 760,000 govornika, koji je jedan izolatoran jezik, i to njezina svijest da na tom jeziku ne može govoriti o nekim stvarima koje se nje neposredno tiču, zapravo je za nju postalo jedan veliki izazov i pustolovina. Pa meni se čini da mi nismo svi skupa daleko od toga iskustva. Ma naravno. Kao što si spomenuo taj slučaj, imamo dakle slučajeve škotskih irskih pisaca, jel, koji se na neki način odriču čitatelja iz cijelog svijeta, jel, da bi pisali na vlastitom jeziku, a mi smo još daleko ispod toga. Pa evo, dakle, ja bih rekao, dakle, tako optimistično ili tako izolatorno, u svakom slučaju hvala ti što si sudjelovao u programu Pisci na mreži i nadam se da ovo nije naš zadnji susret i naše zadnje čitanje, pa i u ovome programu. Hvala lijepo na pozivu, pozdravljam sve još jednom koji nas prate u ovom trenutku ili kasnije. Mi ćemo se sasvim sigurno susretati u Agenciji za školstvo, ako ne nigdje drugdje, ali sasvim sigurno i negdje drugdje. Mislim, sjajno sam se osjećao između vas dvoje, tako da sasvim sigurno još ću ja se vratiti do Agencije. Hvala ti. Hvala. Hvala.